a više od 100 planinara u pohodu jezerima Zelengore uživalo je obilazeći i kampujući od Orlovačkog, Borilovačkog, Kotlaničkog, Štirinskog jezera i usponima na Bregoč i Uglješin vrh do jezera Donje Bare. Zajedno sa ljubiteljima Zelenog gorja obilježili su i Dan borovnice. Na Donjim Barama na oko 1500 metara iznad mora osvježenje u jednom od gorskih očiju u Glečerskom jezeru sa prijateljima je pronašao Zagrepčanin Ivan Fumić. Voda je skroz ugodna, jako lijepo. Na proplancima Zelengore dan plavičaste ljepotice proslavili su brojni zaljubljenici u prirodne ljepote berući ukusne plodove i ljekobilje. Narod vjeruje u iscjeljujuće dejstvo borovnice od koje prave i razne poslastice. Nema da i da su rodile baš, ali tako ima pomalo. Odlično ide branje borovnica, super fin izlet. Pravimo slatko, pravimo sokove, pravimo likere, pravimo kolače. U njezinu čast organizovan je i sajam na Tjentištu. Dosta je ljudi degustiralo to što smo pripremili, bilo je i kupovine i svi su bili zadovoljni. Na Zelengori u šetnji sa iskusnim vodičem i planinari iz Rijeke i Opatije koji odmor provode u Nacionalnom parku Sutjeska. Predivan je osjećaj, ovo, zato smo potegnuli toliko kilometara da bi vidjeli ove ljepote. Ovo je ljepota koju mislim da ne znate šta imate. Brojni planinari dočekali su i osvježenje nakon sparnog dvodnevnog pohoda. Uspjeli smo doći prije kiše, što je najvažnije, prije ove grmljavine, svi su bezbjedno i zdravo došli. Prema tome akciju možemo smatrati zaista vrlo uspješnom. Zelengoru su zaljubljenici proglasili kraljicom planina zbog izuzetne ljepote u kojoj se posebno ističe 8 glečerskih jezera, gorskih očiju.